predstavnike nove generacije polaznika policijske škole, njih gotovo 800 ove godine, koji su nam se ovih dana pridružili i nastavljaju tradiciju policije koja je nesebično i samozatajno prva stala na branik domovine. Kada je riječ o razbijanju lanaca organiziranih kriminalnih skupina, ove godine prednjači uspješno provedena međunarodna operativna akcija Familija, koja je rezultirala zapljenom više tone kokaina, sprječavanjem pokušaja pranja novca i višestrukim uhićenjima počinitelja.